Intenzivno bombardovanje tokom noći i u ranim jutarnjim satima, kao i žestoko granatiranje istočnog dijela pojasa Gaze. U Rafahu se satima čuju zvuci granatiranja. Čini se da se izraelska vojska uopće ne obazire na globalni pritisak i nastavlja s planom uspostavljanja tampon zone. Stanovnici istočnih dijelova Rafaha su nam rekli da je većina stambenih objekata uništena ili teško oštećena. Također, poljoprivredno zemljište je bombardovano i uništeno. Očito je sve to dio izraelskog plana da se formira tampon zona. Tokom noći satima su trajali zračni udari na centralni dio pojasa. Ovih dana su u fokusu izraelskih napada upravo centralni i istočni dio poput Deir al-Balaha i izbjegličkog kampa Nuseirat. U centralnom dijelu ubijeno je 17 osoba. Riječ je o raseljenim porodicama sa sjevera. Među žrtvama su i djeca. Svim tim ljudima je ranije rečeno da se evakuišu kako bi izbjegli bombardovanje. Sinoć je 5 osoba ubijeno dok su se približavale punktu za raspodjelu pomoći na priobalnoj cesti Al-Rashid, gdje su izraelske snage prije 4 dana otvorile vatru na veliku grupu ljudi okupljenih kako bi dobili pomoć u hrani. Slična je situacija i na Salahudinovoj cesti, gdje je jedna osoba ubijena dok su deseci ranjeni. Čini se da je riječ o sistematskim napadima na mjesta na koja dolaze kamioni. Riječ je o metodi sprečavanja ljudi da dođu do hrane, što ima dodatne negativne posljedice na one koji se već suočavaju s glađu koja se širi pojasom od kada su izraelske snage počele zaustavljati kamione koji prevoze pomoć. Prvenstveno na sjeveru, gdje 600.000 ljudi trenutno gladuje. Među njima je veliki broj djece koja već umiru od neuhranjenosti i dehidriranosti. Potraga za hranom svakodnevna je borba, a roditelje ubijaju dok pokušavaju doći do kamiona s hranom.